Dobro večer, dragi gledatelji, dobrodošli u još jedan dnevnik televizije Križevci. Marko Katanović i SDP održali su završni predizborni skup u oči lokalnih izbora 2021. godine. Jučer je održan predizborni skup na kojemu su govorili kandidati za župana Koprivničko-križevačke županije Mladen Kešer i kandidat za gradonačelnika grada Križevaca Marko Katanović. S njima na pozornici stajale su zamjenica za župana Sandra Sinjeri te zamjenica za gradonačelnika Valerija Golubić. Mladen Kešić se uvodno zahvalio podršci HSLS-a i Glasa, te je pohvalio kampanju Marka Katanovića, kandidata za gradonačelnika. Nakon uvoda, kandidat za župana Kešić je istaknuo i svoj cilj koji će imati kao župan. Jer je moj cilj samo jedan, da preslikam Kalnik na Koprivničko-križevačku županiju. Znate u čemu? U novcima. Kalnik je u 4 godine investirao europskog novca 16.000 kuna po glavi stanovnika. Kad to pomnožite sa stanovnicima Koprivničko-križevačke županije, pod vodstvom mojim i mojih kolega gradonačelnika i načelnika, investirat će se u Koprivničko-križevačku županiju 1.800.000.000 kuna. To je moj zadatak. I neću biti župan 5 mandata. Sandra i ja smo dogovorili, mi ćemo biti samo 2 mandata do 2029. godine i to je to. Kandidat za gradonačelnika grada Križevaca, Marko Katanović, je u svom govoru rekao kako vidi Križevce u budućnosti, a ujedno je pozvao građane da budu hrabri i odlučni te da izađu na izbore. U budućnosti vidim Križevce kao grad koji će imati visoko razvijenu sportsku i komunalnu infrastrukturu. Grad koji će imati uređen i moderan gradski stadion, dostojan naših sportaša i naših sportskih rezultata. Vidim školu Nazor koja će imati sportsku dvoranu kakvu naša djeca zaslužuju i koja je standard u svim uređenim sredinama. Želim voditi grad koji će biti društveno odgovoran prema svim dionicima naše zajednice, da svako dijete ima svoje mjesto u vrtiću i u gradu i na našim selima. Da naše mlade obitelji mogu kroz naše mjere lakše realizirati i ostvariti svoja stambena pitanja. Da naši sportski klubovi i udruge koje se bave kulturom i svim ostalim aspektima društva neće strahovati za sredstva. Da će naši ljudi imati kvalitetnu zdravstvenu zaštitu, a da će naši umirovljenici dobiti božićnicu. Možda neće biti velika u početku, ali biti će realna. Da naši mjesni odbori neće više kucati po vratima uprave i da će sami odgovorno raspolagati sa svojim sredstvima, jer oni u svojim mjestima znaju što im treba i zato ih i biramo. Želim porezno rasterećene križevačke poduzetnike i građane, da naši ugostitelji koji već preko godinu dana normalno ne rade, svoj novac više ulažu u svoje poslovanje, ali u svoje zaposlenike. Da našim radnim ljudima ostane više novaca u njihovim kućnim budžetima. Vidim i znam kako ljudi žive. Unuk sam jednog od osnivača Čelika, sin jednog od zadnjih radnika, dijete iz radničke obitelji i na to sam ponosan. I sve što smo pričali, vjerujem da zajedno s vama, dragi moji Križevčani, možemo to i ostvariti. To je moja zadaća u naredne 4 godine. Ne u 8, nego u 4. I zato u nedjelju budite hrabri, budite odlučni, izađite na izbore. Važno je, Križevci više ne mogu biti grad propuštenih šansi i prilika. Moramo ići naprijed jer nemamo više pravo stajati. Ali vidim da su srca puna, da su oči bistre, idemo po pobjedu i da, bit će teško, svaki glas će biti važan. Svaki glas. I zato ova poruka koju šaljamo toliko važna. I ona mora biti jasna. Križevci imaju izbor. U ovom gradu ima mjesta za sve nas, ali samo jedan može biti gradonačelnik i bit će naš gradonačelnik sa stavom. Hvala vam i živjeli. Lokalna akcijska grupa Prigorje odabrala je novu predsjednicu. Ovog tjedna održana je skupština lokalne akcijske grupe Prigorje, na kojoj je jednoglasno izabrana Ljubica Ambrušec za predsjednicu udruge. Novo odabrana predsjednica sudjeluje u radu LAG-a od njenog samog osnivanja 2012. godine. Prvo kao predstavnica Hrvatske poljoprivredne agencije, a kasnije kao načelnica općine Gradec. Na mjesto do predsjednice izabrana je Marijana Šantić, nositeljica uspješnog OPG-a iz Križevaca. Iz lokalne akcijske grupe Prigorje ističu kako u upravnom odboru ravnopravno u radu sudjeluju predstavnici javnog, gospodarskog i civilnog sektora, kako bi se na najbolji mogući način odgovorilo na potrebe korisnika s područja 3 grada i 8 općina koje su u našem sastavu. Sutra se u Križevcima cijepi protiv bolesti COVID-19 Pfizerovim cjepivom.
U sportskoj dvorani osnovne škole Ljudevita Modeca održat će se cijepljenje protiv bolesti COVID-19. Kao i prošlog puta, cijepit će se čak 1800 građana prvom dozom Pfizerovog cijepiva. Cijepljenje je organizirano na dva punkta, a građani se mole da se pridržavaju vremenske satnice te da parkiraju prema mjestu cijepljenja. Grad Križevci je uspješno proveo treću fazu izgradnje nadvožnjaka preko željezničke pruge. Završili su radovi na izgradnji spojne ceste u ulici Ivana Gundulića kao trećoj fazi izgradnje denivelacije ceste D22 i željezničke pruge M201, odnosno nadvožnjaka preko pruge. Vrijednost radova je iznosila 3 miliona kuna. A radovi su uključili izgradnju nove oborinske odvodnje, pješačko-biciklističke staze, rekonstrukciju kolnika i postavljanje nove LED rasvjete. U tijeku je izvođenje armirane betonske ploče nadvožnjaka, te potom asfaltiranje i opremanje ceste. Obnovljen je prvi gradski bunar u centru grada. Prvi obnovljeni gradski bunar nalazi se u ulici Mojsija Baltića, a u sljedećim tjednima obnovit će se i ostali gradski bunari. Grad Križevci je krenuo obnavljanje bunara sukladno preporukama Europske komisije, kojom je rečeno da građanima treba osigurati sigurnu vodu za konzumaciju iz slavine, tako da se može piti i na gradskim ulicama. Nova sportska dvorana kod osnovne škole Ljudevita Modeca je pri kraju izgradnje. Radovi na izgradnji sportske dvorane pred samim su završetkom, koji se očekuje kroz manje od mjesec dana. Tim povodom su dvoranu obišli gradonačelnik Mario Rajn sa zamjenicima Danielom Šaškom i Marijem Martinčevićem, pročelnikom Upravnog odjela za gospodarstvo, financije, EU fondove i javnu nabavu Ivanom Biškupom i vršiteljom dužnosti ravnatelja osnovne škole Ljudevita Modeca Goranom Ljaljićem. Gradonačelnik Rajn je istaknuo zadovoljstvo što su radovi pri kraju i spomenuo kako je dvorana bila apsolutno potrebna, jer će se riješiti 20-godišnji problem sigurnosti učenika, koji su primorani odlaziti na tjelesnu i zdravstvenu kulturu u sportsku dvoranu u Potočkoj ulici. Nogometni klub Radni Križevci visoko je porazio Mladost iz Kloštra Podravskog. U četvrtfinalu Županijskog kupa, Križevčani su visoko porazili Mladost iz Kloštra Podravskog. Nogometaši Radnika vrlo brzo su postigli svoj prvi gol, pogotkom Borovčaka u četvrtoj minuti. Nakon njega je Mladen postigao iz 11-terca drugi gol, a do kraja poluvremena je Borovčak još jednom zabio. U nastavku susreta je Sejok zabio još dva gola, Dlesk i Dimović po jedan za visokih 7-1. Jedini gol za goste postigao je Koren. Križevčani sutra igraju prvu utakmicu Lige za prvaka 3. Hrvatske nogometne Lige Sjever. Dragi gledatelji, to bi bilo sve za današnji dnevnik. Pratite nas i sljedećeg tjedna u ponedjeljak, srijedu i petak u 19 sati. Hvala i doviđenja.